čestitke svim Vukovarcima i Vukovarkama u održavanju Dana Grada, sve pokuna Jakova, zadovoljstvo gradu Heroju, gradu koji predstavlja simbol hrvatske slobode, hrvatske žrtve, hrvatske pobjede i čestitam gradonačelniku na svim gradskim vijećnicima na nizu postignuća. U proteklo vrijeme i vlada sa zadovoljstvom godinama snažno podržava Vukovar, vukovarski projekt. Očekujemo nastavak razgovora. Razgovori su, kao što vidite, stalni, pravilni, intenzivni. Idemo prema održavanju stajališta i pronalaženju rješenja. Što je na stolu? Što je na stolu? Čitav je niz tema. Nije još faza takva da baš sve elaboriramo. Javno moramo nešto staviti. Očekujete li možda finalizaciju dogovora danas? Pa ne, mislim da će nam treba još nekoliko dana, danas je svečani dan, došli smo pokazati poštovanje prema Vukovaru, Vukovarcima i Vukovarkama, kako je to dobra prigoda, nastavit ćemo razgovor. Možete zavljati su pokretom bez manjina u Vukovarcima? To je čak teoretski nemoguće. Mislim, njih je 12 plus 1, mislim 61. Ne, mislim, kolega, je li ima još neki drugi zastupnik koji bi podržao većinu, a da nije iz manjina? Htio sam razgovarati sa njim. Ja njega ne poznam. Što kažete na ovu ideju Mostovaca o raspisivanju referenduma za utvrđivanje prava manjina? To je jako loša ideja. Ja u potpunosti odbacujem, ta tema neće uopće biti na dnevnom redu, niti sam, da ne znam, uopće parlamentarne većine. To je ozbiljna politička Mosta. Pa nisu jedini koji se bavi tom temom i mislim da je danas moj cijenjeni profesor ustavnog prava Smerde vrlo ispravno reagirao. Postoje dvije vrste strane kada danas na političku scenu u Hrvatskoj. One koje su tu od početka, 89. 90. koje su prošle sve faze političkog, pravnog sazrijevanja Hrvatske države. I svjesni su okolnosti kojima su donošeni pojedini propisi, kojima je donošen ustavni zakon. Pitao ga koliko sasvim.